بسم الله الرحمن الرحيم. Mnogi vjeruju ili barem kažu da vjeruju u dragog Boga, ali kad dođe mjesec Ramazan, zatvore sami sebi vrata Allahove milosti. Jer vjerovati Boga znači vjerovati Bogu. On je rekao da trebamo namaz obaviti. Ako kažemo da vjerujemo u Boga, zašto onda namaz ne obavljamo? Ako kažemo da vjerujemo u Boga, zašto kada mjesec Ramazan dođe, ne shvatimo veličinu gosta kojeg nam je gospodar dao? 11 mjeseci mogli smo jesti i piti kada želimo. Mogli smo sa svojim bračnim drugovima imati intimni kontakt kad god smo željeli. Jedan mjesec gospodar nama kaže, ovaj mjesec uredite svoje živote prema mom zadovoljstvu. Ostavite hranu i piće u vrijeme dana. Da bismo na taj način pokazali da mi vjerujemo uzvišenom Bogu. Jedan čovjek mi je nedavno prenio lijep detalj. Ima radnju u sred Sarajeva i lijepo mu ide posao. Bavi se hranom. Kaže mu jedan njegov prijatelj koji nije dobar prijatelj, koji nažalost hoće i popiti. Kaže, prijatelju moj, da uvedeš alkohol, vjeruj mi, imao bi više prometa. Kaže on, ja tebi vjerujem, ali vjerujem Allahu više. Alhamdulillah.